Život može biti kompliciran, neuredan i ponekad jednostavno apsurdan. No, kad dodate dozu sarkazma, sve počinje dobivati malo više smisla ili barem postaje zabavnije. Spremite se za pravi humor, oštar i sarkastičnu mudrost, koja će vas natjerati da klimnete glavom u znak slaganja i nasmijete se od srca. Život je kratak, smij se dok još imaš zube. Ne raspravljam, samo objašnjavam zašto sam u pravu. Nisam pao na ispitu, samo sam našao 100 načina kako to učiniti krivo. Put do uspjeha uvijek je u izgradnji. Volim rokove, volim zvuk kad prolaze pored mene. Život je ono što se događa dok planirate nešto drugo. Na dijeti sam 30 dana, a zasad sam izgubio 15 dana. Neki ljudi su poput oblaka, kad nestanu, dan postane predivan. Svjetlost putuje brže od zvuka, zato neki ljudi izgledaju pametno dok ih ne čujete da govore. Nisam rekao da je tvoja greška, rekao sam da te krivim. Nisam dobar u davanju savjeta, mogu li vam ponuditi sarkastični komentar? Ako na početku ne uspijete, padobranstvo nije za vas. Zdrav razum je kao dezodorans. Ljudi koji ga najviše trebaju nikad ga ne koriste. Mogao bih se složiti s tobom, ali onda bismo oboje bili u krivu. Nisam jutarnja osoba, nisam čak ni osoba za doručak. Ne možete imati sve, gdje biste to stavili? Nisam bio na putu, testirao sam gravitaciju, još uvijek radi. Ponekad poželim vratiti se u prošlost i udariti se u lice. Nisam tražio da se rodim, ali snalazim se. Sarkazam. Sposobnost da uvrijedite idiote, a da to oni ne shvate. Život je kao rola toaletnog papira. Što ste bliži kraju, to brže ide. Ne možete popraviti glupost, ali je možete umrtviti s daskom. Život je prekratak da biste bili lažni, budite stvarni, čak i ako plašite ljude. Ako se ne vratim za 5 minuta, pričekaj malo duže. Moj krevet je čarobno mjesto gdje se iznenada sjetim svega što sam trebao učiniti. Zašto to zovu ljepota san? Kad se probudim izgledajući kao trol. Mislio sam da sam neodlučan, ali sada nisam siguran. Život je prekratak za lažni maslac, sir ili ljude. Sve se događa s razlogom. Ponekad je razlog taj što ste glupi i donosite loše odluke. Nisam zapovjednički, samo znam što bi trebao raditi. Ako misliš da si premalen da napraviš razliku, probaj spavati s komarcem. Ne trebam frizera, moj jastuk mi svakog jutra daje novu frizuru. Neki ljudi su poput igračaka, stvarno su beskorisni, ali vam izmame osmijeh kad ih gurnete niz stepenice. Čista savjest obično je znak lošeg pamćenja. Ako ne možeš živjeti bez mene, zašto još nisi mrtav?
Ne brini za kraj svijeta danas, već je sutra u Australiji. Život je kao šalica kave, sve ovisi o tome kako je napraviš. Zašto to zovu poslije mraka, kad je zapravo poslije svjetla? Nisam lijen, samo sam na načinu štednje energije. Život je prekratak da biste provodili vrijeme s ljudima koji vam isisavaju sreću. Iza svakog velikog muškarca stoji žena koja prevrće očima. Nikad ne napravim istu pogrešku 2 put, napravim je 5 ili 6 puta da budem siguran. Ne odustajte od svojih snova, nastavite spavati. Ljudi kažu da je nemoguće ništa ne raditi, ali ja to radim svaki dan. Ne možeš usrećiti sve, nisi Nutella. Kad ništa ne ide kako treba, idi lijevo.